predstavnici medija, dame i gospodo. Izrazito mi je drago što u Hrvatskoj ugošćujemo predsjednika države Izrael i što opet ovdje u Zagrebu imamo zajednički susret izaslanstava izraelskih i hrvatskih tvrtki iz područja obrambene industrije. Do prije 3-4 godine odnosi i suradnja Hrvatske i Izraela bili su skromni. Danas mogu reći da sam iznimno zadovoljan odličnom suradnjom naših prijateljskih zemalja, kao i izgradnjom našeg strateškog partnerstva. Dijelimo slična iskustva teškog puta stjecanja neovisnosti i zato smo svjesni značaja održavanja spremnosti nacionalnih država za nove sigurnosne izazove. Unatoč činjenici što nas dijeli tisuće kilometara, dijelimo niz zajedničkih točaka nacionalnih interesa. Jednima i drugima na prvom je mjestu zaštita i dobrobit građana te kontinuirana prilagodba promjenjivom sigurnosnom okruženju, kao i spremnost za suočavanje s novim asimetričnim ugrozama. Prošlogodišnjim potpisivanjem memoranduma o razumijevanju u području obrane stvorili smo temelj za unapređivanje obrambene suradnje na vojno-tehničkom području, kao i razmjenu iskustava na području izobrazbe, različitih oblika školovanja i obuke te kibernetičkih sposobnosti. Otvorile su nam se mogućnosti suradnje i u području opremanja i modernizacije, ali u području suradnje obrambenih industrija te znanstveno-istraživačkih institucija, o čemu se već vode intenzivni razgovori niza gospodarstvenika i akademskih institucija. Kruna dosadašnje suradnje je odluka Vlade Republike Hrvatske i predsjednice o nabavci višenamjenskog borbenog aviona F-16 Barak od države Izrael. Navedenom odlukom opremamo Hrvatsku vojsku suvremenim sustavima zapadne proizvodnje, ali posljedično dodatno približujemo gospodarstvenike naših prijateljskih zemalja prema zajedničkim poslovima, investicijama i razvoju novih tehnologija. Riječ je o golemom tehnološkom iskoraku za Hrvatsku vojsku i Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Dobili smo priliku surađivati s najboljima i učiti od najboljih kakvo je izraelsko ratno zrakoplovstvo. A naš san je 2020. godine, kada Hrvatska prvi put presjeda Europskom unijom i kada slavimo 25 godina vojno-redarstvene operacije Oluja, na hrvatskom nebu vidjeti prva dva višenamjenska borbena aviona u rukama hrvatskih pilota. Kupnjom višenamjenskih borbenih aviona F-16 od države Izrael dobivamo i ogromno operativno iskustvo borbenog zrakoplovstva. Međutim, višenamjenski borbeni zrakoplovi nisu jedina komponenta obrambene suradnje. Predložen je niz projekata koji se trenutno razmatraju na obostranu korist, te vjerujem kako će činiti presudni korak u daljem razvoju i rastu obrambene, ali i gospodarske suradnje dviju zemalja. Naše prijateljstvo ogleda se u činjenici da je Hrvatska, ne dvojeći ni trenutka, pohitala u pomoć Izraelu zrakoplovima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kada su tom zemljom 2016. godine harali požari katastrofalnih razmjera. Vjerujemo kako izgradnja strateškog partnerstva između naših dviju zemalja te dugoročna
politička i gospodarska suradnja otvara prostor za nove investicije s utjecajem na razvoj hrvatske obrambene industrije i gospodarstva u cjelini. Hrvatska obrambena industrija u segmentima u kojima je aktivna, priznata i prepoznata na svjetskom tržištu ostvaruje značajne izvozne rezultate. Međutim, obzirom na svoju povijest, tradiciju, potencijale, ima još dosta prostora za razvoj i unapređenje. Nadam se kako će izraelske i hrvatske tvrtke koje sudjeluju na ovoj konferenciji dogovoriti zajedničke poslovne aranžmane. Hvala. Thank you, Minister Krstičević. I invite the President of the Republic of Croatia.